Tradicija izrade čipke na otoku Kamena i Soli, otoku Pagu, duga je nekoliko stoljeća. Čipkarstvo je niklo i razvijalo se u samostanu Svete Margarite u gradu Pagu. Vrijedne ruke časnih sestara svoje su znanje o izradi čipke prenosile stanovnicama Paga. Kako bi se očuvalo ovo vrijedno i jedinstveno blago, od 1998. godine djeluje Galerija Paške čipke u organizaciji Društva paških čipkarica Frane Budak. Marija Fabijanić najstarija je paška čipkarica, ne zna koliko je čipke izradila, velik je to broj. Po 9 godina ako sam imala, već sam ovako male prodavala, je bila potreba onda velika, bi se moralo šit da bi dobi. Ta žena je čak i u ono vrijeme bila do svih gori prijestolnice u velike one kuće gdje je Tito bio, ono, tamo, čak sve naše. A mi drci koje prodala moje, koje prodala tvoje, je mala vamo dođe, a ja puna sreće da mi je prodala sve one jako male, što sam sjedla prije odmah. U sklopu prvog međunarodnog festivala Čipke u Pagu 2010. godine postavljena je skulptura slikom paške čipkarice u spomena pokoljenja čipkarica koja su kroz 5 stoljeća održavale tradiciju šivanja rukotvorine. Model kiparu bila je Tončica Maržić, koja izrađuje čipku od svoje 10. godine. Sa mamom kuće. Mama me je učila i onda smo ošli u školu. Do 5. razreda smo šili čipku i potim je stala čipka. Ne je stala čipka, nego nije više bilo koje da učiti. I tako stalo. I počem šivala malo doma. Kad sam je ovakla 13-14 godina, nije više zanimljala čipka, nego ići vani. U kino, svijetat i to tako. I počem se zaposlila u Solanu od 15 godina. I potim su mi zanimljali deski. Nema šivanja. Onda sam se potrudala, 18 godina, 19 sam rodila sina starijega i više meni nisam mogla čipku šivati. Su 35. godinu, kad su djeca bila veće, i onda me zavukla čipka. I do današnji dan ja šivam. I ne mogu po kući spremati, prati, kuhati sve, ali bez čipka, ako nije u ruku, nisam napravila ništa. Popodne u 4 sjedne do 11 sati još ne vidim. Ali boli i križa i noge. Nije lako. Da, nije lako, nije lako. Gospođa Mirjana Tkalčec cijeli život je upijala znanje u izradi čipke od svoje majke. Polazila je školu čipkarstva godinu dana, a danas izrađuje lepeze, nosive predmete koje njen suprug dizajnira. Opisala je kako predmet od čipke nastaje. Počinje se najprije sa dizajniranim nacrtom. Njega se obilježi na čvrstoj kartonskoj podlozi sa posebnim alatkom, bimo rekli badalom, gdje se označe konture po kojima će se čipka raditi. To se zove temelj čipke i onda se počinje sa izradom čipke na način kako već zahtijeva određeni nacrt. Za rad s čipkom potrebno je mnogo truda i strpljenja, najviše ljubavi. Sako koji nosi zanimljiv je odjevni predmet, težak za izradu. Sako je posebna priča jer su u njemu utkane čipke koje je radila i moja mama i ja. I moj suprug je posebno dizajnirao spojne dijelove jakne, tako da se čipka radila, ova jakna radila jako dugo. U stvari vrijeme izrade čipke koja je ugrađena u ovu jakni je 5 godina rada. Ovo je jakna koja je rađena po uzoru na jednu jaknu koja je bila rađena na Beču za princezu Sisi. I nakon toga ja i moj suprug smo baš željeli da u stvari nešto tako napravimo i po toj ideji smo napravili ova unikatna jakna koja je u čipki. No osjećaj koji se javlja kad se želja ostvari, odnosno kad izradiš nešto vrijedno vlastitim rukama, neopisiv je. Poseban je jedan osjećaj, mislim, ushićenja, zadovoljstva da si realizirao ono čemu si težio kao cilju da to napraviš. Više stoljetna tradicija izrade čipke koju odlikuje iznimna ljepota, stoljećima se prenosila s koljena na koljeno, a stanovnici Paga tradiciju neće prepustiti zaboravu.